Poštovani gledatelji, dobar dan u Blic vijestima. Povjerenstvo za sukob interesa potvrdilo je ispravnost mog rada. Pohvalio se gradonačelnik Mato Franković na svom Facebook profilu. Zastupnik u Saboru i gradonačelnik Dubrovnika bio je prijavljen da je zaposlio svog kuma u Upravni odjel za financije grada Dubrovnika. Povjerenstvo za sukob interesa potvrdilo ispravnost mog rada. Svi oni koji me prijavljuju još jedanput nisu bili u pravu. Prozivali me, osuđivali i na kraju, kao i uvijek do sada, ispali su smiješni. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa neće pokrenuti postupak. Mato Franković, zastupnik u Saboru i gradonačelnik Dubrovnika, bio je prijavljen da je zaposlio svog kuma u Upravni odjel za financije grada Dubrovnika. Postupak povjerenstvo neće pokrenuti s obzirom na to da dužnosnik nije donio odluku samostalno, već temeljem prijedloga posebnog povjerenstva u javnom natječaju, u kojem je bio jedini kandidat. A evo što na nepokretanje postupka od strane povjerenstva za sukob interesa kažu gradski oporbeni vijećnici. Odluka povjerenstva ne iznenađuje toliko u smislu nekakve formalne ispravnosti, jer je naravno gradonačelnik tu zaštićen činjenicom da je neko povjerenstvo zapravo izabralo najbolje kandidata. Međutim, ono što smatram jako spornim je što se i mjesecima prije u javnosti, u dijelu medija, spekuliralo jedino sa osobom gospodina Vojvodića kao budućeg pročelnika za financije. Pa dobro, ja mogu uzeti u obzir, znači, tu odluku komisije za sukob interesa da je to, recimo, izoliran slučaj. Ali ovakve stvari se u HDZ-u, nažalost, ponavljaju. Svi znamo za te čekaonice, tko čisti ili tko je čistio i tako dalje. I to je jednostavno nekakav, vamo reći, obrazac kako djeluje HDZ. Nakon što su se stanovnici ulice Žrtava Zdakse u prosincu prošle godine izjasnili protiv prijedloga uređenja svog dijela ulice, gradonačelnik Mato Franković zajedno sa suradnicima sastao se sa stanovnicima kako bi u neposrednom razgovoru izrazili svoja stajališta te sami odlučili kako će izgledati prostor ispred njihovog kućnog praga. Znači, prije ovog sastanka grad je putem svoje aplikacije Otvoreni grad otvorio jednu anketu, ali za građane koji zaista i žive na tom području, da se izjasne jesu li za projekt koji je bio predložen na gradskom vijeću. Građani su to odbili i grad je to prihvatio kao njihovu odluku i onda je došao ovaj sastanak koji je zapravo trebao razjasniti što bi građani željeli na tom području. I to je zaista i usuglašeno, jasno definirano i ići će se u tom smjeru. A dogovoreno je to da će ova zona ostati pješačka zona, da će tu prolaz moći biti omogućen automobilima, onim osobama koji imaju na svom vlastitom terenu osigurano parkiralište i da će se cijela zona komunalno urediti. Dakle, stavit će se novi asfalt, rubnjaci, javna rasvjeta koja je nedostajala na ovom području i tako da, evo, napravit će se ono što su građani željeli. Kako stvari stoje, turistička zajednica ostaće bez svog dobro poznatog mjesta na Pilama. Nakon dugogodišnjeg sudskog spora zgrada je vraćena odlukom Upravnog suda u Splitu vlasnicima Trebinjcima. Ovdje treba napomenuti kako se ovom presudom niti ne vraća cijela zgrada. Naime, grad je upisan na otprilike polovicu vlasništva. Međutim, kako takva situacija očito ne odgovara ni vlasnicima iz BiH, ni vlasnicima gradu Dubrovniku, oboje smo uložili žalbu na ovu presudu, tako da spor još nije završen. U prometnoj nesreći koja se dogodila jučer popodne u Prijevoru, jedna je osoba teže, a dvije su lakše ozlijeđene. Do prometne nesreće je došlo tako što se 80-godišnji vozač osobnog vozila dubrovačkih registarskih oznaka prilikom izlaska iz lijevog nepreglednog zavoja nije kretao sredinom obilježene kolničke trake, već je prešao na suprotnu traku gdje je prednjim dijelom vozila udario u prednji dio osobnog vozila dubrovačkih registarskih oznaka kojim je upravljao 34-godišnjak. Potom je na stražni dio vozila 34-godišnjaka naletjelo osobno vozilo dubrovačkih registarskih oznaka kojim je upravljao 50-godišnjak. U ovoj prometnoj nesreći teže tjelesne ozljede zadobio je 34-godišnjak, dok su preostala dva vozača zadobili lakše tjelesne ozljede.
Vlada je prošlog tjedna ponovno ograničila cijene 4 osnovnih namirnica od 9 već ograničenih proizvoda i zaštite za udrugu potrošača kažu kako se ništa bitno neće promijeniti za kupce bez obzira na snižavanje cijena. Između ostaloga je bilo najavljivano i mogućnost novog ograničavanja cijena proizvoda i čak najavljivana lista od 100 mogućih proizvoda. Na kraju je znači se desilo samo to da je ova lista od 9 proizvoda koji su početkom 9. mjeseca ograničeni samo malo pretumbana na način da su šećer i ulje poskupili, a meso, ove dvije mrste mesa su malo pojeftinile. Tih najavljivanih aktivnosti, dakle mi smo rekli da potrošači od plaćanja kazni nemaju ništa. Potrošaču je jedina djelotvorna mjera da vidi nižu cijenu. Nama se, nažalost, nije od onda niko još javio da je negdje našao da je neka cijena snižena. Primijetila sam ne da je jeftinije, nego je sve skuplje. A to što su oni spustili trenutno, to ništa ne znači nama kao kupcima. Plate su nam i mirovine iste, a cijene samo divljaju. Na meso kupujemo mesarama, to nikad ne znate ništa, ni koliko košta, ni koliko će na vana platiti. A ulje je, smanjilo se i nekoliko artikala sam primijetila da je pošlo dolje. Ostalo je recimo maslo na onoj jeftinijoj cijeni. U posljednja 24 sata zabilježeno je 130 novih slučajeva zaraze koronavirusom te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj, danas ukupno 1085. Među njima je 430 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 23 pacijenta, preminulo je 8 osoba. U samoizolaciji su trenutno 552 osobe. Hrvatska rukometna reprezentacija plasirala se u drugi krug svjetskog prvenstva. U trećem kolu skupine G kao u boju su svladali Maroko rezultatom 36-24. Briljantnu utakmicu odigrao je Luka Cindrić. Postigao je 9 pogodaka iz 9 pokušaja. 5 od 5 realizaciju imao je Marin Jelinić, 4 od 4 Lovro Mihić. U drugi krug Hrvatska prenosi 2 boda. Idući suparnici bit će redom aktualni svjetski prvak Danska, potom Bahrein i Belgija. Susret s Dancima na rasporedu je već sutra o 20:30. Pred izabranicima Hrvoja Horvata je težak zadatak. Više nemaju prostora za kiks, ako misle u četvrtfinale. Rekao bi čudno otvaranje gdje smo primili u tih prvih 10-15 minuta golove kakvi se ne primaju svaki dan. Obrana je bila preširoka, dozvoljavali smo opet previše tih pasova unutar 9 metara, odbijene sve lopte su otišle k njima, to je nešto što moramo poraditi jer protiv ovakvog protivnika ako zadržiš mirnoću i svih 60 minuta odigraš do kraja onda se upiše pobjeda, ali jači protivnik to iskoristi, onda je jako teško se ponovno vratiti, tako da sigurno fokus najveći koji mora biti osim što je to na obrani, ne cijelo vrijeme, mora biti na tom otvaranju utakmice koje nam nisu zadovoljavajući. Na Dansku svim snagama, mislim da smo se dizali iz utakmice u utakmicu i eto, spremni da čekamo Dansku. Za Dansku trebamo biti savršeni, svi znamo da je to jedna vrhunska reprezentacija. Tako da, eto, mislim da nemamo šta izgubiti, tako da mislim da s tim motom idemo dalje, nemamo pritiska. Promjenjivo vrijeme i u ostatku dana. Pogledajte vremensku prognozu. Promjenjivo oblačno s povremenom kišom, uglavnom na Jadranu i uz Jadran, gdje kiša može biti obilnija praćena grmljavinom. Umjerena na Jadranu i gorju jak jugozapadni i južni vjetar poslije podne će postupno slabjeti. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 9 do 16 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 16, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 14 Celzijevih stupnjeva. Korčula 15, Trsteno, Lastovo, Ston 16, Mljet, Ploče, Metković 14 Celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno s oborinama, češćim na Jadranu i uz njega. Puhaće južni jugozapadni vjetar koji će na sjevernom dijelu Jadrana okrenuti na istočnjak i buru te jačati. Najniža temperatura zraka od 4 do 9, a najviša dnevna između 8 i 13 Celzijevih stupnjeva na moru. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Svakako budite uz naše vijesti od 17:30. Do tada lijep pozdrav!